Kada se tražiteljima međunarodne zaštite ona dodijeli, prvo im se pomaže u rješavanju smještaja. To u praksi izgleda tako da kada se osobi odobri međunarodna zaštita i kada se ishoduje identifikacijski dokument, odnosno dozvola boravka, pomažemo joj pri predavanju zahtjeva za ostvarivanje prava na besplatno dvogodišnje stanovanje u Centar za socijalnu skrb. U većini slučajeva se to radi o stambenim jedinicama vlasništva Republike Hrvatske kojima upravlja ovaj ured. U manjem dijelu se radi o privatnim stanovima, ali smještamo na području cijele Republike Hrvatske, imamo raspoložive opremljene stanove, tako da s tim nemamo problema. Iako je stan u koji će se osobe useliti opremljen osnovnim stvarima potrebnim za početak stanovanja, Centar za kulturu dijaloga taj dan useljenja ga oplemenjuje detaljima koji će stvoriti jednu ugodnu, opuštenu atmosferu, da se osoba osjeća dobrodošlom u novu zajednicu i da se zaista osjeća kao u svom domu. Neki detalji poput torte, ručka, prigodnih poklona, pa i dekoracija koja izražava dobrodošlicu, sitnice su koje vrlo pozitivno utječu na njih, uklanjaju jedan prirodni strah od nepoznatog i potiču nastavak razgovora na jednoj prijateljskoj razini. Da bi nekakav kompletni integracijski proces bio uspješan, Isusovačka služba za AEIDL to ne može provesti sama. Mora to raditi sa nekakvim određenim ustanovama edukacijskim. Mi smo zajedno sa obrtničkim učilištem ili još bliže sa pučkim otvorenim učilištem provodili projekte Europskog socijalnog fonda gdje smo zajedno sa njima radili osposobljavanje osobama koje je odobrena međunarodna zaštita za određena neka zanimanja koja su u tom trenutku bila deficitarna na našem tržištu rada. To je projekt financiran iz Europskog socijalnog fonda, jako uspješan projekt u kojem su 40 azilanata i stranaca pod supsidijarnom zaštitom se osposobilo za razna deficitarna zanimanja, za kuhare, soboslikare, frizere, računalne operatere, prije toga prošavši edukaciju iz hrvatskog jezika. Projekt Centar za integraciju stranaca je projekt koji projekt građanskih prava Sisak provodi od 1.1.2021. godine. Cilj je projekta pružiti jedan sveobuhvatni model permanentne podrške strancima u Republici Hrvatskoj. Što se tiče hrvatskog jezika, tečaj smo provodili sa osobama pod međunarodnom zaštitom u Republici Hrvatskoj, odnosno sa osobama koje imaju odobren azil. Dakle, Pučko otvoreno učilište korak po korak je nevladina i neprofitna organizacija i ono što mi radimo, dakle, usluge i aktivnosti koje nudimo možemo podijeliti možda na dva dijela i tako ih je najlakše razumjeti. Jedan dio aktivnosti odnosi se na ponudu stručnih usavršavanja za odgajatelje i učitelje, odnosno za sve one koji rade s djecom. I ono što nekoliko godina, dakle, provodimo na području grada Siska je jedna usluga, mi ga zovemo Centar Igre Kreni zajedno. To je neformalni centar u koji radi dva puta tjedno, ali i provoditi različite neformalne aktivnosti, družiti se i ono što je bitno, unutar centra igre postoji knjižnica igračaka gdje svako dijete koje je član centra igre može besplatno posuditi igračku na dva tjedna ili duže ako je to potrebno. Gradsko društvo Crvenog križa Sisak u suradnji s Ministarstvom unutarnjih poslova i UNHCR-om provodi program psihosocijalne pomoć i zaštite tražitelja međunarodne zaštite.